ukažemo građanima na izvjesne posljedice eventualnog učlanjenja Crne Gore u NATO savez koji je poznat kao ratna vojne saveze. Od osnivanja mreže pa do sredine ljeta 2013. naš mirovni regiona, oficiri pokajnici iz NATO saveza i proslavljeni prezentacija NATO alijanse i vojske Crne Gore u tržnom centru Delta City u Podgorici organizovan. Nikada nije znalo da mu odgovori na pitanje kome je to NATO donio mir i blagostanje. Također je istakao i kako mu crnogorski zvaničnici govore da u NATO žele i kako bi Crna...